U HDZ-u atmosfera zadovoljavajuća, naravno, za čelnike HDZ-a, sve njihove simpatizere i one građane koji su glasali za Hrvatsku demokratsku zajednicu. Inače, ovdje prije pola sata u središnjicu došao se pozdraviti s kolegama i predsjednik Plenković, koji je došao ovdje dovezavši se osobno s automobilom, dakle bez vozača, i to je jedna poruka. Poruka je i dočekivanje ovdje izbornih rezultata kao nekada, kao što je to radio i prvi predsjednik Hrvatske, dr. Franjo Tuđman. Možda je sve to asociralo da će biti dobri rezultati. Pitamo gospodina Jandrokovića, čovjeka koji je zapravo bio jedan od čelnih ljudi što se kampanje tiče. U šestom mjesecu izgledalo je gotovo bezizlazno. Ankete su govorile samo 20% potpore Hrvatskoj demokratskoj zajednici. Pa apsolutno, ovo je bila jedna velika politička avantura. Predsjednik stranke Plenković sa jednom ekipom ljudi preuzeo je tada stranku i zaista bili smo na 20%. Evo, u roku od samo mjesec i pol dana mi smo izjednačeni. Nadam se da će još biti koji mandat više na našoj strani, a kada se još pripiše tome i dijaspora, HDZ će sasvim sigurno biti relativni pobjednik ovih izbora. Ono što je isto tako važno, mi smo na ove izbore izišli sami, za razliku od prije godinu dana kada smo bili dio jedne velike koalicije. Mi smo sada izišli sami, ostvarili bolji rezultat, i ono što je posebno važno, pojedinačno smo uvjerljivo najjača stranka u Hrvatskom saboru. Je li to znači i bolja pregovaračka pozicija nego ranije? Sami ste rekli, HDZ ovih 57 kako sada stoji u svojoj sam, doduše tu je i HSLS, ali puno čistija situacija nego ranije. Apsolutno, naš koalicijski potencijal je bolji nego što je naših političkih suparnika. Dakle, spremni smo razgovarati sa svima onima s kojim dijelimo iste ili slične vrijednosti, svjetonazor, programske odrednice. Vidim da ima stranaka, opcija političkih koje su u tome vrlo bliske HDZ-u, i vjerujem da ćemo s njima razgovarati, pronaći takva rješenja koja će nas voditi do sastavljanja nove stabilne vlade. Evo, čuli smo iz stožera Narodne koalicije, kažu da će već večeras početi i telefonski poziv i razgovori. Jeste li spremni i koliko očekujete da bi možda sa Mostom mogli već uspostaviti prve kontakte? Pa prije svega sačekat ćemo konačne rezultate, a onda kreće proces razgovora, pregovora. Vjerujem da ćemo imati dovoljno vještine, znanja, ali isto tako i moralnog kapaciteta, da tako kažem, da nakon svega što smo prošli, nakon promjena koje smo proveli u Hrvatskoj demokratskoj zajednici, nađemo partnere s kojima ćemo onda uspješno mijenjati Hrvatsku. Osim Mosta ima tu i drugih partnera. Pa tu je, vidim, i Milan Bandić koji je prešao na dva mjesta, Prag ima za sada dva mandata, HDSSB. Otvoreni smo za razgovore i s predstavnicima manjina. Dakle, HDZ ima vrlo, vrlo solidnu pregovaračku poziciju i, kažem, konačni cilj je ne bilo kakva, nego stabilna vlada. I namjerno niste spomenuli Živi zid? Pa teško je, s njima nismo razgovarali, nemam dojam da s njihove strane postoji spremnost uopće sudjelovanja u vlasti, ali nadam se da će oko onih temeljnih nacionalnih pitanja biti uspostavljen konsenzus. To je iznimno važno, vremena u kojima živimo su neizvjesna, mnogo je izazova, ne samo u Hrvatskoj nego i izvan nje, u našem okolišu, tako da se nadam da ćemo oko takvih pitanja sa svima moći razgovarati i dogovarati. A vjerojatno ono, građane što sigurno zanima je da se što prije formira vlada. Apsolutno, ovoga puta situacija nikako ne smije biti kao što je ona koja je bila prije otprilike godinu dana. Pregovori su bili dosta, ajde tako kažem, traljavo napravljeni. Nakon toga i tih šest mjeseci bilo je vrijeme političke nestabilnosti, bilo je jedno vrijeme u kojoj je politika zaista došla u tešku krizu, građani su izgubili povjerenje, vjerojatno je ovakav odziv jest rezultat upravo toga, ali sada imamo to iskustvo, imamo i novog predsjednika koji ima drugačije poglede na politiku, i vjerujem da ćemo uspješno pregovarati i dogovoriti vladu.